profesor doktor znanosti Dražen Čular, voditelj brojnih znanstveno-istraživačkih projekata, autor znanstvenih radova te sveučilišnih udžbenika. Sudjeluje na međunarodnim znanstvenim i stručnim kongresima i skupovima. Obnaša brojne dužnosti i funkcije te član različitih stručnih organizacija i tijela. Sa svojim istraživačkim timom konstruirao je jedinstveni mjerni instrument anaerobnih karakteristika mladih sportaša. Za stručni i znanstveni doprinos u kineziološkoj znanosti, promociji kineziologije te za postignute rezultate na olimpijskim igrama, kao i za razvoj borilačkih vještina, dobio je vrijedna domaća i inozemna priznanja i nagrade. Što je u središtu istraživanja moderne kineziološke znanosti kojoj ste vi posvećeni? Moderna i suvremena istraživanja su pokazala da je čovjek stroj, najsavršeniji stroj na svijetu koji je stvoren za kretanje. Ako se ne kreće, propada. Trenutno se mnogi vrhunski znanstvenici bave utjecajem tjelesne aktivnosti na zdravlje. Zatim, svi živimo u svijetu sporta. Područje se inače kineziologije u sportskoj znanosti naziva sport science. Mm-hmm. Šta znači sport science? Prošla su vremena egzotike, prošla su vremena kad ste vrhunske sportske rezultate osvajali na entuzijazmu. Danas, oni koji žele ulagati u sport, u kojem se vrte ogromni novci, to ne mogu raditi više bez sportske znanosti. Vi ste zajedno s vašim istraživačkim timom konstruirali jedinstveni mjerni instrument za mjerenje posebnih karakteristika mladih sportaša. Kakav je to instrument i kako on mjeri te specifične karakteristike? Pa, sama ideja, znači, kad se bavite znanošću, nema kraja. Znači, sama ideja je došla izradom mog doktorata, koji je isto tako podignutu, imao letvicu jako visoko. Znači, ja sam stavio sebi zadatak da istestiram cijeli svijet. 730 ispitanika na 5 jezika na svim kontinentima. Mm-hmm. Nešto strašno. Šta smo tražili? Zahtjevno. Tražili smo recept, jednadžbu specifikacije uspješnosti u sportu. To svi traže. Znači, to je ono, rekli bi, u očekivanju Godot. Zlatni gral. Tako je, zlatni gral. Znači, što više problema riješimo, moćemo sa većom preciznošću izdizajnirati i predvidjeti rezultat. Nakon toga, jedan logičan slijed, znači, u kojem smo pitali trenere, onoga na Antarktiku, onoga u Novom Zelandu, svi kažu, kod nas tu ima neki nos, kakva znanost. Mm-hmm. Upravo tim se bavio doktorat. Znači, ideja je bila, složite mi u postotnom odnosu vaš osobni stav, koje motoričke sposobnosti u kojoj mjeri utječu. I drugo pitanje je bilo antropološke karakteristike. I više manje, ljudi se nikad nisu vidjeli, govore različitim jezicima, oni su se složili. Stupanj slaganja u tom doktoratu je pokazao da oni koji imaju rezultat znaju o čemu govore. Mm-hmm. I kao logičan nastavak te priče, taekwondo i udarački borilački sportovi, karate, kickboxing, dobro, su anaerobna karaktera. Mm-hmm. Znači, to su nekakve radnje i akcije u kojima trebate imati energiju koju dobijate iz anaerobnih izvora. Kako to procijeniti? U laboratoriju toliko nije problem. Postoje testovi takozvani zlatni standardi, ali ti testovi nisu primjenjivi na široj populaciji. Znači, vi ne možete to provoditi u klubu tamo gdje praktično treba to primijeniti. Znači, aplikativna kineziologija je kruna kineziologije, gdje u principu pokušavamo pronaći rješenja za različite probleme. Mi smo došli na ideju da pokušamo konstruirati mjerni instrument koji će biti kratkog trajanja, primjenjiv i, što je jako interesantno, primjenjiv na djeci. I to vam je uspjelo? To nam je uspjelo. Znači, uspjelo nam je, a potvrdu smo dobili objavom znanstvenog rada u jednom od dva najcitiranija časopisa u području fiziologije. Frontiers, koji ima ogroman impact faktor, gdje ja nisam mogao ni sanjati da ću objaviti rad kao prvi autor u takvom časopisu. Mislim da to dolazi s godinama, pred penziju i tako dalje. Međutim, evo, nama je to pošlo za rukom, s tim da moram naglasiti da to nije moja zasluga. Jer mi smo uspjeli okupiti jedan široki interdisciplinarni tim. A konkretno, stvar je jednostavna. Imali smo neku polaznu osnovu, nekakav instrument koji se bavio anaerobnim kapacitetima i procjenom anaerobnih kapaciteta, ali nisu rađene metrijske karakteristike na djeci. I, što je jako bitno, radili su se skokovi. A vi odraslom sportašu kad kažete kako treba skočiti, on to posluša.
Kod djece je bio problem što od tih 30 ili 50 skokova on nepravilno izvede 20. I mi smo došli na ideju da postavimo akcelerometar na potkoljenicu. Aha. Znači nekakav uređaj koji će nama pokazivati položaj. I automatski smo mi iz tog mogli detektirati i izbaciti krive pokušaje. Naravno, nije bilo jednostavno. Kad provodite istraživanje interdisciplinarnog karaktera, kad imate malu djecu, kad toj djeci vadite krv, morate imati liječnika, morate imati uvjete, to se sve odigralo u našem institutu za kineziologiju, kineziološkog fakulteta u Splitu. I mi smo uspjeli osmisliti instrument koji je relativno jednostavan, sve što vam treba stane u bošu, dođete u klub i možete procijeniti naravno. To je ono što treba trenerima. Kako će dizajnirati proces ako nemaju povratnu informaciju? Kako su povezani tjelesna težina i motoričke sposobnosti, pa onda dalje kako je povezana uopće naša visina tijela na različite situacijske uspješnosti u nekim sportovima? Dakle, kako te naše vanjske karakteristike utječu doista na rezultate u sportu? Pa svima je interesantan rezultat i uspješnost. Prvenstveno, ja osobno kao znanstvenik koji ima nekakav etički pristup svemu tome, osobnog sam mišljenja da je sport prvenstveno u funkciji zdravlja. Dobro. Kad postavimo tako priču, već se pokazalo da samo 1% populacije ili 2% je predodređeno za vrhunski sport. Mm-hmm. A antropološke karakteristike, znači sveobuhvatnost onoga što nas karakterizira, to je nekakav komplet gdje su jako komplicirani međusobni odnosi. Neki od tih odnosa je najjednostavnije za gledateljima objasniti je nekakva motorička sposobnost ili visina ili težina. Visina kao sama antropometrijska karakteristika, longitudinalnost skeleta, je definitivno prag za uopće sudjelovati u nekom sportu. Primjer radi, vi imate dijete, a on želi igrati košarku. Čak i bekovi imaju zadanu visinu koji su najniži u košarkaškoj igri. Vi sad temeljem znanstvenih spoznaja možete napraviti procjenu sa određenom minimalnom greškom koliko će dijete biti visoko. To je sport science, to je znanost. Da. Dalje, ako je neko predodređen za sport i želi taj sport. Sad je pitanje, to je psihološki moment. Da li da se razočara na početku ili da uloži 7, 8, 10 godina pa da se na kraju ispostavi da on nema ono nešto da bi bio svoju olimpijsku medalju. Naš fenomenalni Luka Modrić nije svojim vanjskim karakteristikama ni na koji način pokazao da će jednog dana biti broj jedan u svijetu. A to mu je uspjelo. On je zapravo poništio te neke uopće parametre konstitucije tijela. Što mislite o tome? Antropološke karakteristike nisu samo motoričke sposobnosti i visina koju vidimo. Znači, tu je nekakva upornost, tu je nekakva sportska inteligencija, različite vidove inteligencije. Tu je sve ono što čini osobu kao ličnost. Ljudi zaboravljaju jednu stvar. Razlika između olimpijskog pobjednika i drugoplasiranoga, ili u ovom slučaju, kakva je razlika između Modrića i Mesija? To su minimalne, ja bih rekao, teško mjerljive razlike, ali između jednog Modrića i nekog nogometaša koji igra u prvoj Hrvatskoj ili drugoj Hrvatskoj ligi, ogromna je razlika. Mm-hmm. Samo je bitno da se u pravom vrijeme upotrebe pravni mjerni instrumenti i da se pokuša smanjiti pogreška pri selekciji. Što u ovom slučaju je napravljena pogreška definitivno. Da, točno. Drugim riječima, nekako iz nekakvog mog kuta gledanja, ta jedna psihološka moć i snaga je ipak kod čovjeka broj jedan u svemu, pa tako i u sportu. Pa evo, da se nastavim na tu vašu konstataciju s kojom se apsolutno slažem, upornost, psihološka stabilnost i neke karakteristike koje nisu vezane za sport. Primjera radi, sad smo uspostavili kontakt sa Cambridgeom. Ideja je, sljedeći projekt koji nam predstoji, je veza između utjecaj fizičke aktivnosti i motoričke stimulacije na kognitivne sposobnosti. Mm-hmm. Zašto? Evo, prošli mjesec je osnovan centar izvrsnosti u Splitsko-dalmatinskoj županiji kao prvoj u državi gdje će se tražiti i suportirati darovita djeca za matematiku, informacijske tehnologije i informatiku. Naša želja je da to radimo i za sport. Odlično. A znanstvena istraživanja su pokazala da bi neko mogao imati kognitivne sposobnosti da zadržava pažnju dugi period koji mu treba ako želi učiti napredovati, on mora imati dobru fizičku spremu.
Znači, znanstveni radovi su to potvrdili. Mi smo doista malobrojan narod, međutim, po rezultatima u sportu smo fenomenalni. Doista smo, rekla bih, svjetski fenomen. Vi ste proučavali upravo takvu jednu zanimljivu temu, taj utjecaj veličine države na rezultatsku uspješnost u svjetskim konkretno sportovima. U ovom slučaju u pitanju je bio taekwondo i do kakvih rezultata, do kakvih zaključaka ste došli? Mi kao zemlja smo svjetski fenomen definitivno na bilo koji način to izrazili. U Splitu imamo Muzej slave splitskog sporta. Meni često dolaze znanstvenici konkretno iz Azije. Njima je nepojmljivo da kad im kažemo informaciju da se u jednoj ulici su se rodila 4 tenisača među 100 najboljih na svijetu. Da. Onda, onda kažu, ovoga znamo, on je slomio reket na Wimbledonu, gore ima reket, a ja kažem nema ga reket. Aha. A uopšte da ga zovemo, onda će on doći. Njima je, i na taj način smo recimo za naša znanstvena istraživanja privukli vrhunske znanstvenike, njih interesira uzorak. Znači to je ono što mi imamo. Tragedija naša što sustav ne funkcionira, pa mi još uvijek nemamo muzej sporta, nego imamo kuću slave koja je u nehumanim neuvjetima, ali to tamo je jedno blago. Apsolutno. Doista, Split je stvarno rasadnik, rekla bih, sportskih genija. Ovog trenutka čemu ste posvećeni? Što je sada u središtu vaše znanstvene pažnje? Neka buduća dva velika projekta koja evo ovim putem mogu najaviti je, znači, utjecaj fizičke aktivnosti na kognitivne sposobnost i detekcije i suport sportskim talentima koji je povezan, još ćemo ubaciti i genetiku. Bila je to Znanost s potpisom profesora doktora znanosti Dražena Čulara.